prijevremenih izbora, u to moramo ući u potpunosti spremni. Mi smo mlada stranka, zapravo po našim ograncima pravi izbori nikada nisu ni provedeni, već su to sve bili ljudi koji su praktički imenovani na osnivačkim skupštinama. Gospodin Škoro je bio prvi predsjednik zagrebačke podružnice, jer je bio i kandidat za gradonačelnika. Njegovim odlaskom to je mjesto ostalo upražnjeno, a zapravo nije ni uobičajeno da predsjednik stranke vodi jednu od podružnica. Bio imenovan VD, ja sam obnašao tu dužnost, pripremali smo se za izbore i sada želimo, s obzirom da su nam i pristupili brojni novi članovi, da je naravno došlo i do određenog zamora materijala u svima nama. Dakle, želimo da se iznjedri novo vodstvo, da to dobije izborni legitimitet u članstvu, da se svima da jednaka prilika i novim članovima i starim članovima i da svi krenu sa istih pozicija. Dakle, u idućih mjesec dana bit će provedeni izbori za zagrebačku podružnicu i tu će se, dakle, izabrati novo vodstvo kako predsjedništva gradske organizacije, tako i šefova podružnice. Imamo podružnice u svih 17 gradskih, imamo ogranke u svih 17 gradskih četvrta, četvrti u mjesnim organizacijama, i mislim da tu nas očekuju, dakle, vrlo zanimljivi izbori. To je što se toga tiče.